Dobar dan svima, dobrodošli na konferenciju za medije kluba Fokusa i Reformista. Dakle, današnja tema je set zakona vezano za izmjene zakonodavstva oko mirovinskih fondova. I ono što je naravno u fokusu kod toga, to je dakle stvaranje novog fonda kojim će se zapravo 5% privatne štednje kanalizirati u taj fond. Ono što mi u početku zapravo želimo naglasiti je da ovaj klub neće podržati dakle takav prijedlog zakona iz razloga jer prvenstveno to se radi o privatnoj mirovinskoj štednji koja se zapravo ne bi smjela stavljati u fond koji će se voditi isključivo političkim diktatom. Dakle, mi tu ne govorimo o nekom novom fondu koji će zapravo imati neko ekonomsko opravdanje, nego govorimo o tome da će njime upravljati jedna stranka koja sada upravlja i vladom i da zapravo to dobro ne može ispasti. Naravno, u svim tim izmjenama zakona imaju nekih pozitivnih stvari, međutim, njih zasjenjuje činjenica da u startu već oko milijarde eura naše štednje, a s vremenom će ta brojka samo rasti, će zapravo ići u jedan takav fond za koji je najveći problem to što zapravo ne znamo što će on ulagati. Dakle, vladajući si uopće nisu dali truda nam stvarno transparentno predočiti koja će biti točno namjena tog fonda. Ono što bih podsjetio da smo i mi iz stranke Fokus već ranije izašli sa našim prijedlogom mirovinskog sustava gdje smo zapravo stavljali na naglasak na dugoročnu održivost mirovinskog sustava. Dakle, ne kako da se država ogrebe za neki novac štediša, nego treba razmišljati o dugoročnoj održivosti mirovinskog sustava s obzirom na to da nažalost imamo sve nepovoljniji omjer zaposlenih i umirovljenika i sa vremenom nam je demografska struktura takva da će zapravo taj omjer biti sve lošiji i lošiji. Iz tog razloga trebamo ići prema jačanju drugog stupa kako bi u budućnosti što manji dio tereta za mirovine bio na samom proračunu, a i budući umirovljenici imali ipak nešto povoljniji omjer mirovina u odnosu na prosječnu plaću.